Pa ne, ovo što se meni dogodilo je više pitanje klime u autu tijekom drugog kruga lokalnih izbora. Da budem sasvim otvoren i to najviše od odlaska u Dubrovnik i pomoći Mati Premijeviću. Treba sam dignuti 5, ući u autu u 6 i doći na stranu 11. Da, točno to. Nije ništa dramatično, ja se obično osjećam i u formi sam nekako dogodilo. Pa čekam savjet. Dakle, nama je bilo rečeno, evo, vjerojatno je ministar Beroš u istoj situaciji, predsjednik Sabora isto, mi smo se cijepili krajem ožujka i savjet koji smo dobili u ovom trenutku, a ja sam i napravio, dakle, serološki test, gledao sam malo antitijela, antitijela je jako puno, prema tome, korona rezistent u ovom trenutku, a vidit ćemo šta će biti kasnije.